Ovaj kratki tekst iz Markova evanđelja smješten je odmah negdje na početku 10. poglavlja, a malo prije toga u 9. Čuli smo, to je bilo nedavno na našim čitanjima, onomu naprotiv tko bi sablaznio jednoga od ovih najmanjih što vjeruju, daleko bi bolje bilo da s mlinskim kamenom o vratu bude bačen u more. Te oštre riječi su upućene iz vrlo važnih razloga svima onima koji su slušali Isusa i govorio o sablazni. A onda je dalje tumačio što je to sablazan i sjećate se oštrih riječi da je sablazan povezao uz ruku, nogu i oko. Ako te ruka sablažnjava, odsjeci je, noga isto tako, oko iskopaj ga. I njegovi su razumjeli da sablazan je prepreka koju mi postavimo da bi neko došao do Boga. Pa je onda ruka simbol za ono što mi radimo rukom, ono s čim upravljamo, ono što imamo, ono što posjedujemo. Ako išta od toga spriječava nekoga, a najviše najmanje, odsjeci to. Ne možeš tako u kraljevstvu ni ti ni drugi. Dakle, riječi su oštre zbog vrlo teških stvari. Drugo, naša noga je simbol kamo idemo, gdje se visoko penjemo u društvenoj ljestvici, kamo je usmjeren moj život. Ako je moj život takav i njegovo usmjerenje takvo da spriječavam drugima da dođu do Boga, a najviše malenima, odsjeci noge. Puno ti je bolje živjeti u kraljevstvu bez nogu, nego li takvo što napraviti. A onda i oko je nama stari simbol za znanje, za razumijevanje. I mi znamo da su cijela naša kultura živi od tog da prenosimo znanje i da raste, ono stalno raste, ali ono se može pretvoriti u prepreku drugima da dođu do Boga. I možda je to najporaznije što se može dogoditi, da svojim znanjem činimo loše stvari. Iskopaj to oko, kaže Isus. Ali to vam spominjem samo zato što ovaj večerašnji tekst možemo razumjeti ako razumijemo ovu oštru pozadinu, jer Isus večeras, kaže nam Marko, da su mu donosili dječicu. I njegovi najbliži učenici sprječavali. To znači nisu ništa razumjeli. To što im je on malo prije govorio, to što im je pokušavao slikom, jakom slikom, približiti i reći koliko je važno ne spriječavati malene da dođu k Bogu, oni baš to čine. Upravo to. Njegove najbliži, kaže Marko, donosili mu dječicu da ih dotakne, a učenici im branili. To je strašno važna škola. Znači, možemo biti jako blizu Bogu, čuti sve što on kaže i činiti sve suprotno. To je drama našeg zapada. Naš zapad nije neupoznat sa Božjom voljom i sa njegovom riječju. Ali čini suprotno. Čini suprotno ne samo oni koji su daleko, nego i najbliži. Mi smo u crkvi vidjeli koje to drastično grozne, da kažem, demonske stvari može činiti najmanjima. Što se dogodilo s Isusom? Ozlovoljio se. Oni koji misle da Isus samo nasmiješen, uvijek dobar, nikoga ne osuđuje, nikoga krivo ne pogleda, nemaju pojma da u njemu imate cijeli spektar ljudskih reakcija koje su primjerene. Ova reakcija ozlovoljenosti na učenike je primjerena reakcija. Nemojte onda kasnije govoriti, nemoj se nikad ljutiti jer ti si kršćanin. To su budalaštine. Naše emocije pokazuju kako reagiramo na svijet. Ozlovoljio se, kaže im, pustite dječicu, neka dolaze k meni. Tko su djeca? To se nama čini da je jasno, uopće nije jasno. U Isusovo vrijeme nije jasno tko su djeca i koja je njihova vrijednost i koja je uloga u svijetu. Isus je živio u svijetu gdje su se križale dvije različite kulture.
rimska koja je vladala, bili su gospodari u to vrijeme na tom području, i židovska. A to su dva različita svijeta u odnosu prema djeci. Rimljani i Grci, za razliku recimo od Židova i Germana, su imali sasvim drugčiji odnos prema djeci. Roditelji nisu dobivali djecu. Otac je imao pravo, to je bilo legalno pravo, prihvatiti ili ne prihvatiti djecu. To se dešavalo na sljedeći način. Žena bi rodila, mi čak znamo i kako su rađale, onda bi primalja uzela dijete, stavila ga na prag kuće na zemlju i čekali što će otac napraviti. I on je mogao ostaviti dijete, takozvano izlaganje, izložiti ga, to znači ostaviti ga, ne primiti ga u kuću i dijete nije bilo njegovo, nije bilo član obitelji. Zašto bi to radili? Pa bilo je više razloga. Seneca će vam pričati o tome da treba odvojiti zdrave od nezdravih, dobrog od lošega, pa ako bi se pojavila neka tjelesna mana, dijete bi odbacili. Ili, ako bi kćer očeva sagriješila i dijete bilo plod njezina grijeha, odbacio bi to. Ili, ako je bilo problem sa ostavštinom, u rimskom pravu je oporuka. Ako je bila napisana, to znači što se dijeli kad otac umre, a rodilo bi se nakon napisane oporuke dijete, oporuka nije vrijedila. Pa onda ako otac ne bi prihvatio dijete, vrijedila je oporuka. Znači, ako je bilo problema, kako ćemo mi to podijeliti što imamo, onda ćemo izbaciti to dijete. I to nije bilo samo vezano uz bogataše, i siromašni su odbacivali djecu, jer nisu imali čime prehraniti djecu, pa bi onda ne bi je prihvatili. Što bi se dogodilo s tim djetetom? Tko zna? Što mu sudbina nametne? Ako bi ga netko uzeo, spasio bi se. A ako bi umrlo od hladnoće, od neblizine ljudi, umrlo bi. Kažu nam povjesničari da je više siromašne djece preživljavalo nego djece bogatih. Jer siromašni bi, žene bi vjerojatno prevarile svoje muževe, pa ga on kad ne bi prihvatio dijete, ona bi dala susjedi koja je isto siromašna da ga uzme, pa onda bi dijete raslo, pa bi kasnije bio rob, pa ga uzeli kao roba u svoju kuću, ali bi preživjelo, a nekad bi ga onako i posvojili. Ali sa bogatima je uvijek teže. Bogati imaju vrlo loše odnose prema djeci. To ne mislim samo u Rimljanima, kod Rimljana i kod Grka, to mislim danas. Jer odnos prema djeci pokazuje kakvi smo mi kao ljudi, kakva je kultura. Pa naša kultura nije baš dobra prema djeci. Čak je možda i gora od rimske kulture. Jer mi smo legalizirali, i to u cijelom zapadnom svijetu, da je ženino pravo pobaciti dijete prije nego se rodi. Legalno pravo. I to nazivamo drugim riječima i drugim imenima. To je prilično grozno. I onda znamo da što je zemlja bogatija, to je dostupniji pobačaj, da tako kažem, ili pravo da se nekom novom biću ne dopusti da živi. To pokazuje kakva smo kultura. S druge strane, mi smo kultura koja divinizira ili idolatrizira djecu. Nećete nigdje naći toliko klanjanja djetetu kao što ćete naći u našoj kulturi. Ili ćete naći paradoksalnu stvar da imate istu instituciju u kojoj se vrše pobačaji, a u drugoj sobi se umjetno vrši oplodnja. Kako je moguće da na istom mjestu imate i ubijanje i što po to volju da dobijemo dijete? Što stoji ispod toga? Pa stoji jedna velika napast, a to je naša moć, naša volja da mi gospodarimo, da mi budemo gospodari života i smrti, da u život može ući koga mi hoćemo, a ne može koga mi nećemo. To je ono da je moja prva i moja zadnja riječ, da bude po mome. Naravno, učenici nisu takvo nešto činili kad su priječili da djeca dođu Isusu, ali se može dogoditi da iz najveće blizine s Bogom sudjelujemo u tom spriječavanju djece koja bi htjela doći do Boga. I to naša kultura također čini. Pa recimo usput i to da čak imate u crkvi elemente koji su blizu ovom što čine
apostoli. Mi smo navikli da djeca idu na pričest, negdje u 2., 3. razredu osnovne škole, pa nam je nekako i samorazumljivo da prije toga idu na ispovijed. Sad u njemačkom govornom području ja čujem, ima puno senzibilnih kolega koji kažu ne za ispovijed, to djeci stvara stres, oni će se kasnije ispovijediti. Meni se to čini isto što su radili učenici. Bože, sačuvaj da nešto ozbiljnijega bude. On je naš Bog, je uvijek blago, ništa tu ne treba biti. To spriječavanje da najmanji dođu najbliže Bogu. Se sjećate u Starom Zavjetu da je bilo žena koje su dobile jedvice s mukom u kasnim godinama dijete i onda ga vratile u hram. Donijeli ga tamo, znaju gdje pripada. Kaže Isus, pustite dječicu, nek dolaze k meni, ne priječite im, jer takvih je kraljevstvo Božije. A vi ako ne budete otvarali vrata kraljevstvu Božijega malenima, promašili ste to što idete za mnom. Vaš najvažniji zadatak je da otvarate kraljevstvo, vrata kraljevstva Božijega onima koji hoće ući u njega. Ne da ih zatvarate, da ih otvarate. I onda im kaže još jednu važnu stvar. Kaže vam, tko ne primi kraljevstva Božijega kao dijete, neće ući u nju. Ne samo da trebamo otvarati vrata djeci, nego mi moramo naučiti se od djece. Jer mi zaboravljamo što je to dijete. Dijete je čudo. Živo biće koje reagira na život. Imate po YouTube-u, možete gledati kako reagira na kontakt s očima, na kontakt očiju sa majkom ili sa nekim tko se brine za dijete. Jer dijete hoće kontakt i dočim uđe u kontakt reagira, zrcali to što se događa s onim s kim je u kontaktu. A ako mu uskratite kontakt, počne se gubiti, pa padnu u nešto što naliči depresiji. Ne vjeruju da je moguć takav svijet u kojem nemaš kontakta. Gledajte, to što se događa sa djetetom koje se tek rodi, mi zaboravljamo prenijeti na djecu koja odrastaju, pa se događa da sve češće, ja susrećem i to mi se dogodilo kao neki dobar vic, da djeca traže kontakt sa roditeljima, ali ne mogu doći do roditelja. To je kao dobar vic, pričao sam češće, bio sam u nekom restoranu pred 2 ljeta sa jednom mladom obitelji, imaju 2 sina, 9-10 godina, pa smo se igrali, roditelji su mladi, dragi, poznati i priznati. I ja sam ušao u razgovor s njima i pitao ih kakav vam je tata. Da čujem što djeca kažu. A oni kažu, evo kaže, ajde ja ću biti tata, ti budi ti. Jedan drugom kažu. On će sad glumiti tatu, ovaj drugi kad bude ono što je. I ovaj drugi što je bio dijete, uzeo je mobitel, došao do tate i kaže, tata, a tata je na mobitelu. Tata, a on na mobitelu. Tako su glumili par minuta, a otac gleda, smije se, kaže, osramotiše me. Ali to je dobar znak da znamo što se događa, da gubimo kontakt sa djecom. I između nas i djece dolazi ta velika, golema aždaja društvenih mreža ili virtualnog svijeta koji krade pozornost i krade ono što je najdragocjenije kod djece. Umjesto da mi učimo što je dijete, mi njih uvodimo u svijet za koji nisu zreli. Nismo ih naučili kako se u tom svijetu snalazimo, jer možda ni mi ne znamo kako se u tom svijetu treba snaći. A Isus kaže, učite od njih. Što mi možemo učiti od djece? Pa mnoštvo stvari. Učimo najprije to što smo mi. Kad dijete dođe na svijet, ono je nesposobnije od pileta. Pile iziđe iz ljuske i može preživjeti samo. Dijete ne može. Ono je potrebno, ono je dočim iziđe van i pokazuje da živi od odnosa sa svijetom, zraka, vode, hrane, onoga što mu je potrebno, odnosa sa drugim, od tog kontakta tijelom, očima, živi od tog što mu daju drugi. Drugim riječima, ono je potrebno, ono je nesamostalno, ali je otvoreno, izgrađuje sebe kroz odnose i prima. Dijete je majstor primanja.
I to primanja bez neke obveze za uzvraćanjem. Primanja koje je najčudesnija stvar koju mi ljudi možemo. Mi smo zaboravili jer mi s Bogom više ne možemo primiti. Dočim dođem na ispovijed, dobijem odriješenje i onda izlazim van, a za pokoru nema pokore. A kako ću sad? Jer ja moram napraviti, ne mogu ja to besplatno primiti. Zaboravili smo da dijete prima bez ikakve osjećaja da mora vratiti. I ako bi imalo u 20. godini osjećaj da mora nešto vratiti ocu i majki, mi bismo znali otac i majka nisu u redu. S njima nešto nije u redu. Jer mi smo svi ušli u svijet sa dubokim osjećajem da smo primili i da nismo dužni vratiti. Možemo dati drugima, možemo činiti svijet boljim, ali ne moramo vraćati ocu i majci. I to bilo nemoguće. Takav odnos sa kraljevstvom Božjim i sa Bogom treba naučiti. Jer mi smo s Bogom u trgovini. Mislim, postoje grozne slike koje govore o tome da se taj naš odnos s Bogom pretvorio u prostituciju. Ja tražim nešto od tebe, ali ću ti platiti, izmolit ću ti krunicu, izmaći ti ovo, da imam sve puno stvari što ćemo napraviti, ali ti to je prostitucija, to nije odnos s Bogom, to nije djetinji odnos s Bogom. Djetinji odnos s Bogom je odnos primanja u kojem ja primam i nemam obvezu vratiti, nego sam potpuno zadovoljan, sretan da mogu primiti jer mi otac hoće dati, jer ne traži za uzvrat ništa, nego hoće da rastem iz toga primanja, hoće da se mijenjam iz primanja. Što hoće roditelji kad daju djeci? Pa hoće da naraste. Onaj koji bi mislio, dijete će me vratiti za 20 godina, to je loš otac, loša majka. To nam je potrebno naučiti u odnosu prema Bogu. Nismo s Bogom ušli u trgovinu, posebno mi na zapadu koji smo sve pretvorili u trgovinu, sve se plaća i tako mislimo da je i odnos s Bogom. Isus svoje uči, nemojte tako spriječavati pristup Bogu, nemojte naplaćivati pristup Bogu, nemojte tražiti neku vrstu trgovine u odnosu s Bogom. Učite od djece. I onda je napravio 3 geste koje su posve jednostavne. Zagrlio ih, zagrljaj ih besplatan. Danas na zapadu imate ljudi koji to dijele iz nekih razloga na trgovima, kažu dijelim besplatno zagrljaj, pa to rade. Ali zagovor je besplatan, to se ne može naplatiti i nema dobrog zagrljaja uz naplatu. Ali to pokazuje njegovu bliskost, tjelesnu bliskost sa djecom. Ima nešto nalik vicu u katoličkoj crkvi, pa kažu, ako hoćete znati koliko vrijedi kardinalova propovijed o ljubavi i nježnosti, kad završi misa donesite mu novorođenče pa mu ga dajte u ruku, gledajte kako se ponaša prema njemu. Pa ćete vidjeti je li zna ophodi sa djetetom ili ne zna. Naravno da ćete uvijek naći nekoga tko ne zna što će napraviti sa njim. Što će sad to je kao roditelj, otac kad dobije prvo dijete, prvi put kad dobije, onda ga stavimo u ruku, on ne zna šta će. I treba mu sve reći. A kad date majci, ona zna sve. To ne mora ništa učiti, ona sve zna što će napraviti s djetetom. A onda mora i muža poučiti, sad napravi ovo i sad napravi ono, dok on to nauči. Takvi smo. Ali mi možemo učiti i od ovog što Isus radi, zagrliti dijete, to je prva stvar. Gledajte što nam svijet radi. Ja na svojoj koži osjećam kao svećenik, ne toliko u Hrvatskoj još nije problem da svećenik zagrli dijete, ali u Australiji sam morao, prije sam došao potpisati i Bože sačuvaj da biste, kad netko dijete dolazi na pričest, da bi mu sam dali križić, kaže mene žup, šta je vama? Ne, pa šta vi radite? Samo iz daleka. Jer je tako vlada naredila, iz daleka mu daje. On je zagrlio. To je važan ljudski gest. To je važno. Mi ne smijemo u crkvi izgubiti sposobnost da zagrlimo dijete. To neko treba reći. Drugo, blagoslivljao ih je. Blagosloviti nekoga znači otvoriti mu prostor dobrodošlice, pokazati mu blagonaklonost i polagao na njih ruke. To polaganje ruku, to je ona najstarija arhaična molitva u kojem nekome pokazujete Božju blizinu tako da mu stavite ruku na glavu. Evo,
u prvi dan ove trodnevnice posvećene našem Franti Antiću, sjećamo se da je on naučio lekciju koju je Isus dao svojim učenicima. I on je, pa veliki dio svog života, bio duhovni otac ljudima koje je nazivao svojim duhovnim kćerima ili duhovnim sinovima, koje je pratio duhovno. Znao da su ljudi i kad odrastu djeca koja trebaju blizinu, koja trebaju neko vodstvo kroz riječ, kroz blagoslov i koja trebaju neku blizinu polaganjem ruku, neku molitvu. Pa je to radio i kad čitate njegova pisma, točno osjetite da je se oblikovao kao duhovni otac i da to što su u njemu dolazili oni koji su sebe prihvaćali da budu duhovne kćere ili duhovni sinovi, su zapravo bili na putu da uče od djece i da postanu dijete koje je spremno prihvatiti Kraljevstvo nebesko. Pa evo, to je škola i za nas, ne samo da gledamo u to što je Ante Antić napravio, nego da slušamo što Isus radi sa svojima i da naučimo. Njegovi nisu razumjeli uglavnom ništa što je govorio, uglavnom su činili sve suprotno, sve dotle dok on nije otišao, dok nisu primili Duha Svetoga, pa i na nas to spada da se mi molimo Bogu da nam da Duha Svetoga, da što prije naučimo lekciju. Amen.